Petar Muslim, Darko Brguljan, Kano Gušćani, Kaster Jele novi su igrači vaterpolo kluba Primorje. Muslim i Brguljan, kapicu njemačkog Hanovera, osvajača Kupa Njemačke, zamijenili su tako kapicom Primorja, koju je Muslim već nosio. Fantastičan je osjećaj, napokon ponovo mogu reći doma, iako nisam iz Rijeke, ali tu već dugo živim i ostaću živiti, tako da mi je svaki trenutak uživan i na treningu i poslije treninga u ovom lijepom gradu. Muslim je u Primorju proveo 5 godina, od 2011. do 2016. i s radošću se prisjeća ondašnje publike na bazenu. Želja mu je privući ih da se vrate u jednakom broju. Bez lažnih skromnosti, znači došli smo tu da vratimo Primorje u Premier regionalnu ligu, to je prvenstveni cilj, i da izborimo nekakvu Europu za 2 godine. Znači to znači prvih pet mjesta, ali znači mi sigurno preferiramo na prva 4, odnosno smatramo da ćemo se najviše boriti sa mladosti za 3. mjesto. Dosta novih igrača, mislim da smo s kvalitetom išli naprijed u odnosu na ranije godine. Znači ova pojačanja što su nam došla su sva jako kvalitetna i daće nam sigurno tu kvalitetu u igri. A na nama ostalo da radimo koji ovih prijašnjih godina i tu neku našu prepoznatljivu igru sa puno plivanja i dalje koristimo. A s rezultatima bi se na bazen trebala vratiti i publika u što većem broju. Sezona kreće sljedeći tjedan. Za vikend igramo turnir regionalne lige u Zadru protiv Zadra i Poška i onda ćemo ostati još jedan dan i odigrati jednu zaostalu utakmicu prvog kola prvenstva Hrvatske isto sa Zadrom. To će biti početak